Plesni studio Angels jedan je od najtrofejnijih ženskih sportskih kolektiva u našem gradu kada su u pitanju mlađe dobne kategorije. Čapljinu su predstavljale na mnogobrojnim natjecanjima širom Europe, odakle su donijele veliki broj medalja i pehara. Sve to rezultat je njihove upornosti i napornog rada, kao i želje da sve koreografije usavrše do najsitnijeg detalja. Ana Krešić, njihova je trenerica, koja s njima radi strpljivo i predano. Pod njenom palicom djevojke su se okitile zlatnim medaljama, a mnogobrojni su tada čuli za Čapljinu. Bok svima, ja sam Ana Krešić, licencirani ideo trener i koreograf i voditelj plesnog studija Angels iz Čapljine. Ja volim reći da sam ja prije proplesala nego prohodala, tako da su moji plesni početci bili već od neke 6. godine, kada me majka upisala prvi put na ples. Nakon toga spletom okolnosti odlazim u Mostar, tu nastavljam plesati sve do svoje 18. godine. Kada smo prijateljice i ja navršili 18 godina, došli smo na ideju da bi bilo lijepo da otvorimo naš plesni studio, budući da smo već dugi niz godina pomagale našem glavnom treneru voditi koreografije, plesati s djecom, voditi treninge i ostalo. Tako da, evo, ta ideja nekako došla spontano i otvorile smo naš prvi plesni klub u Mostaru. Eto, prije, ne znam, nekih 15-20 godina, evo, ne mogu se nije iskreno sjetiti kada je to točno bilo. Nakon toga sam se ponovo vratila u svoj rodni grad, ovdje sam se udala i evo, bilo mi je želja da nastavim isto u svom gradu, tako da sam ovoga puta sama došla ideja da, da se izdvojim iz plesnog kluba u Mostaru, da to nastavim sama u Čapljini. I eto, tako je došao plesni studio Angels u drugom mjesecu 2019. godine. Jedini problem nam je bio evo, naći prostor koji je idealan i za roditelje, da roditelji tu imaju parking, da je djeci pristupačno, da nije neko mračno mjesto, da im je sve pri ruci, da im je blizu, prostor je u blizini škole. Ispod je tržni centar, roditelji mogu popiti uvijek kavu, piće dok su djeca na treningu, tu je i parking, tako da evo, što se tiče prostora, stvarno nije bilo nikad nikakvih problema. A niti sa djecom. Od samog početka odaziv je bio jako velik. Ja sam bila zapravo iznenađena danima, ono, ajme Bože, odakle toliko djece u Čapljini. Ali evo, stvarno, taj broj se skoro zadržao isti kao i danas. Niti korona nas nije nešto puno poremetila. Naravno, nismo mogli raditi. Bilo je tu pauza po par mjeseci kada smo morali stopirati sve treninge. Ali, evo, ništa se nije to puno odrazilo, jedino što djeca nisu mogla odlaziti na natjecanje te neke 2-3 godine, ali evo Bogu hvala, danas je opet drugačija priča i idemo i čak jače i bolje nego prije. Dakle, u plesnom studiju Angels postoji 5 dobnih uzrasta. Prvi uzrast je, mi to zovemo grupa Bambi, to su male djevojčice od 3 do 5,5-6 godina, onaj vrtićki uzrast. To je u biti plesna radionica u kojem djevojčice uče različite pjesmice, plesati, uče nešto o plesu, crtamo, plešemo, radimo razno razne motoričke aktivnosti. Nakon toga slijedi grupa djece 1, kada već kreću u školu. To su prvi i drugi razredi djevojčica. Tu se već polako upoznajemo sa nastupima i natjecanjima jednom ili dva puta godišnje. Nakon toga je moja najdraža grupa, grupa djece 2. To su djevojčice koje su nekako u punom jeku za ples, nisu još uvijek došle do one faze puberteta i najviše me slušaju, moram priznati, i najveći i uvijek broj djece zadržanih u toj grupi 9 do 12 godina djece 2. Nakon toga su juniorke od 12 do 16 i seniorke koje, u kojima nemamo upisa, nego sve djevojčice koje se iznjedre, dakle, nakon 16. godine ostaju plesati tu u seniorkama, tako da evo, to je naša zadnja grupa. Pored toga radimo i sa mladencima, prvi ples, ne samo mladenci nego i kumovi, svi oni koji žele naučiti pravilno se kretati na raznim vjenčanjima, događajima i sl. Tako da evo, što se tiče tog uzrasta, to bi bilo to. A što se tiče samog treninga, dakle, treninzi su 2 puta tjedno. Djevojčice na treningu naravno najprije se zagriju, ponove plesne korake,
učimo novo, uvježbavamo se, isplesavamo, radimo sola. To znači da svaka od djevojčica pokušava probiti taj strah od javnog nastupa, izići sama, odplesati. Pustimo joj različitu pjesmu, nepoznatu pjesmu, ne zna koju ćemo joj pustiti. Ona pleše, razvija samopouzdanje, naravno, pred drugima i naravno, jeli, tu se druže, zabavljaju. I evo, otprilike, naš jedan trening je skup različitih trenutaka, od toga da se ljute na trenerice kada je trenerica stavi u zadnji red, do toga kada sam najdraža osoba na svijetu, kada ih pohvalim i plešu u prvom redu i slično. Evo, sve, što bi se reklo, sve ono dječije. Pa ovako, što se tiče upisa, mi upise najviše volim obaviti na početku rujna i na početku veljače. To jeste kada djeca krenu u prvo i u drugo polugodište nastave. Tako se lakše možemo pripremati za nadolazeća natjecanja. Znamo koji nam je okviran broj plesača, s kojim plesačima mogu sudjelovati po formacijama i slično. Ali naravno mogu se priključiti tijekom cijele godine ukoliko u toj grupi ima mjesta i ukoliko to nije ništa prezahtjevno za neki određen period. Na primjer, ako su djevojčice krenule vježbati koreografiju u 9. mjesecu, naravno da nema smisla poslati dijete na ples u 5. mjesecu, kada već završavamo, kada su cijelu godinu uvježbavale. To bi bilo i za dijete naporno, naravno i za nas koreografe i trenere isto. Ali evo, u suštini upisi su 2 puta tjedno i ukoliko naravno ima mjesta, ukoliko se sva mjesta po grupama nisu već zauzela. Ja sam Karla Bošković. Ja sam Viktorija Romić. Pa prvo se rastežemo i onda ponavljamo koreografiju ili nas trenerica uči nove korake, onda uvježbavamo te korake i zabavljam se na kraju treninga. Pa meni je najdraže kada učimo nove korake jer tu pohvatam svakakve nove korake, a i trenerica se potrudi uvijek da nas uvježba sa tim dobrim koracima. Da, mnogo sam drugih prijateljica upoznala, imam i sad mnogo više nego prije. Pa budemo sve odlične i uzbuđene i pripremimo se dobro za to. Hana Hasanov. Nika Boras. Pa na treninzima mi je predivno. Predivno i osjećam se kao u svom drugom domu. Mi uvijek na treningu učimo nove korake, naša trenerca smišlja nove korake da budu dobri i uvijek idemo u neke gradove. Na natjecanjima je lijepa atmosfera i bude jako zanimljivo i uzbudljivo i najviše nam se svidi koreografije od drugih i tako. Uvijek dobivamo prva mjesta i svugdje idemo. Ja sam Valentina Planinić. Ja sam Ana Kraljić. Pa na dolazku na trening me najviše radi je to što znam da će trening je nekako stvar koja mene na kraju dana uvijek razvesela, u kojem god raspoloženju budem, taj trening me popravi cijel dan. Kakav god on bio, također naša trenerica koja je uvijek tu za nas i trudi se da nam uvijek bude lijepa, smišlja nove korake i nekako svaki trening je na neki svoj način drugačiji i uvijek je poseban. Na početku treninga se zagrijemo i rastežemo, te radimo mali fitness. To je uz pjesmu Kroz korake se razgibamo, učimo nove korake, vježbamo ih. A ja najviše volim kada radimo isplesavanje, ono, sjedimo i onda jedna po jedna radi solo. Pa, meni je nekako najbolji dio kao i većini autobus jer tu uvijek bude najbolja atmosfera, ali također kada smo u dvorani uvijek imamo podršku i od mama i od trenerice, a i od drugih djevojčica koje treniraju i u mlađim i u većim skupinama. Natjecanja stvarno uvijek budu posebno, uvijek ima nešto novo da se upamti. I meni bude predivno zato jer nas je uvijek trenerca, nama je uvijek trenerca govorila da navijamo za ostale naše grupe i tako smo uvijek radili, uvijek ćemo raditi.